Sufiks 131, vrhunska, savršeno okrugla upredenica, izrađena od 12 dajnema niti, upredenih oko jednog gore performance vlakna. Ribolovni pribor.hr, bire između 20.000 artikala online. Napokon otvoreno, na preko 1000 kvadrata, ogroman izbor, vrhunski brendovi, stalne akcije, topfishing.hr. Evo, nalazimo se na otoku Lastovu. Meni i Ivi je bila davna želja da posjetimo ovaj otok i da pokušamo ovdje loviti. I evo, uspjeli smo se tu želju ispuniti. Otok je prekrasan, dugačak je oko 10 km. Prekli smo ga cijelog uzduž i popreko, pokušali doći do mora na stotinu mjesta. Evo podatak samo da smo u prvom danu napravili 150 km vozeći se po otoku. Obale su, osobito vanjska strana, jako nepristupačne. Jako teško je uopće doći do mora i naći mjesto za ribolov. Jedino mjesto gdje smo uspjeli sići ispod Svjetionika, a i tu ima skoro 300 metara hodanja po kamenju, koje vidite uopće nije nimalo bezazno. Svitanje, prva riba na Lastovu, pa što se nabacali. Vidjeli smo jedno praćenje, jedan je prošao pored nas, sad su ga vuni počeli skakat i evo tri zabaca iza mi je primio. Hajde. Cijelo jato ga je pratilo i ovoga, bilo je riba i dva i tri puta većih od njega. Sve ribe ulovili smo isključivo na velike twitch woblere, 15 i 17 cm, max rapa ili duo tide minnow, 15 i 17 cm isto. Eto, brza prezentacija je puno bolje radila od spore, znači brzo namatanje uz jako twitchanje. To je jedino što ih je natjeralo na griz. Kad god bi vodio varalicu sporije, onda bi nam dopratili do obale, ali nisu htjeli primiti. Znači riba
dođe i jednostavno se okrene pred obalom. Agresivno tvičanje, sve ovo što smo mi uspjeli uloviti, jako, jako brzo treba tvičati. Zapetlja mi se podmetač. Moram ga vam. Dobro govori. Zapeo mi je. Evo je me baš namučio. Varalica je zapela za rub podmetača, a on kak je dugačak, čak i ne s ovim velikim podmetačem nikak ga ubaci. Sve ribe ulovili smo isključivo na velike twitch woblere, poput ove rapale Max Rap 15 i 17 cm, duo mislim da se kako se zove, aj jebiga, daj pročitaj mi kako se zove varalica.